Ljudi, dobrodošli u ultimativnu borbu. Zombi protiv pustinskog zombija. Zombi pobjeđuje. Druga runda. Kostur protiv ovog snježnog kostura. Opa. Oba dva su se pogodila. Napeto je, ljudi. Dobio je kostur. Kostur je dobio. Pogodak. Sad su izjednačeni. Ko će ovo pobijediti? Kostur pobjeđuje. I pobjeđuje kostur. Treća runda. Veliki pauk protiv malog. Mali brzo udara, ljudi, mali brzo udara. Ali je veliki pobjedio. Četvrta runda. Medvjed protiv Blaze-a. Polarni medvjed, ljudi. Može letjeti. Ali ipak medvjed napada i Blaze pobjeđuje. Idemo. Zombi protiv Skeletora, ljudi, lajkajte ako mislite ko će pobijediti, pišite u komentare ko će pobijediti Zombi protiv Skeletora. Skeleton mu ne da da dođe do njega, ali zombi ipak došao do njega, ljudi. Skeleton puca i... ima dobru distanciju, Skeleton ne pobjedio, ljudi moji. Pauk protiv Blaze-a, Pauk je već u problemima. Blaze lagano bježi. Ali prima damage. I Blaze je uspio nekako pobijediti. Ljudi, završna runda, Skeleton protiv Blaze-a. Pišite ko će pobijediti, brzo ko će pobijediti, Skeleton gori. Blaze stoji na mjestu, zašto stojiš na mjestu, ne šta na mjestu. Skeleton puca, pogodio Blaze-a i... pobjeđuje Skeleton!